Hernija kila ili bruh su istoznačnice za ispupčenje sadržaja trbušne šupljine kroz prednju trbušnu stjenku. Naime, prednja trbušna stjenka, iako se doima vrlo jednostavno u svojoj građi, zapravo je dosta kompleksne anatomske građe i ne samo da je kompleksne građe, nego vrši i različite zahtjevne funkcije u našem životu. Tako primjerice tijekom našeg intrauterinnog razvoja, znači života u maternici, kroz nju se hranimo, kroz pupak, kroz takozvane preponske kanale, spuštaju se testisi kod muškaraca, muških zametaka. Kasnije u našem odraslom životu svakodnevno obnaša dosta zahtjevnu funkciju nošenja težine cijelog našeg gornjeg dijela tijela, koja je znači lupa na prednju trbušnu stjenku, potom na prepone i dalje na sjedne kosti ili noge, ovisno da li stojimo ili sjedimo. Pod svim tim silama na određenim tipičnim mjestima, koja su najčešće pupak, znači mjesto koje je ranije bilo mjesto pupkovine, zatim preponski kanali i općenito središnja linija, znači mjesto gdje se spajaju mišići lijeve i desne strane tijela. Tipično se može razviti hernija zato jer predstavlja zapravo nekakve najslabije karike u toj našoj prednjoj trbušnoj stjenci. Kada dolazi do defekta, odnosno pucanja stjenke, tada se zbog intraabdominalnog tlaka sadržaj trbušne šupljine ispupčuje kroz taj defekt i tako nastaje kila ili bruh. Simptomi hernije u principu mogu biti oni subjektivni ili objektivni. Postoji dio pacijenata koji najprije primjećuje takozvane objektivne, odnosno kasnije simptome, a to je vidljivo samo ispupčenje na tijelu. Međutim, veliki dio pacijenata u samom početku bolesti, kada još nije zamjetljiva samo ispupčenje, osjeti lagano peckanje, dio njih osjeti čak moment u kojem je nastala hernija, znači kao da ih je nešto zažarilo ili speklo, znači to je moment kada puca taj dio prednje trbušne stjenke. U principu kako bolest napreduje, a u svojoj prirodi je kod hernije da ona može samo napredovati, ne može se povlačiti nažalost bez kirurške intervencije. Znači dolazi do sve većeg i većeg ispupčenja sadržaja, odnosno rasta same kile, bolova koji su tipično izrazitiji krajem dana, znači što je veći tlak i veće ispupčenje. Može doći i do poremećaja rada crijeva, obzirom preko 90% naših organa u trbuhu čine tanka i debela crijeva. Ona su zapravo nekako najizraženije u opasnosti da se ispupče kroz taj defekt crijeva i zapravo velika trbušna marama, a u kasnijim stadijima može doći do ozbiljnih pa i smrtonosnih komplikacija gdje zapravo crijeva zapnu u toj kilnoj vreći i može se kompromitirati njihova cirkulacija. To tada zahtjeva hitno operacijsko liječenje, potencijalno je životno ugrožavajuće i nažalost tada moramo primjenjivati i resekciju crijeva. U Svetoj Katarini vršimo operacije svih vrsta hernija prednjeg trbušnog zida, osim onih koje su hitne i zahtijevaju resekciju crijeva, znači osim vrlo uznapredovalih stadija bolesti koji se manifestiraju kao hitni takozvani zapletaj crijeva. Kandidati su zapravo svi bolesnici koji imaju bilo klinički jasnu, odnosno objektivno vidljivu, bilo sumnju na herniju. Treba naglasiti da se kod sumnje na herniju, znači prije nego što je ispupčenje tako izrazito veliko, ona može potvrditi takozvanim dinamičkim ultrazvukom, što je usluga koju također pružamo u Svetoj Katarini. Druga stvar koja nas veseli je da znači vršimo operacije prilagođene svakoj herniji sukladno znatnom standardu struke. Kod hernija u pupku i općenito u središnjoj liniji to su većinom direktni popravci bez umetanja mrežice ili kod većih defekata sa umetanjem mrežice, dok je u slučaju preponske kile zapravo popravak uz mrežicu, takozvani netenzijski popravak, apsolutni zlatni standard od kojeg ne odstupamo. Još jedna dobra stvar je da primjenjujemo opću anesteziju ukoliko bolesnik to želi, razne modalitete regionalne anestezije, ali i lokalnu anesteziju koja je vrlo zgodna jer praktično rješavate herniju na način na koji smo nekada rješavali samo zub
Jel tako? Tako da je moguć još lakši postoperativni oporavak, nema anestezioloških nuspojava i bolesnik zaista ili bolesnica odlazi kući u okvirima jednodnevne kirurgije unutar par sati od operacije. Većina bolesnika se svakodnevnim aktivnostima vraća već nakon 2 tjedna. To naravno podrazumijeva nekakvo radno mjesto koje ne zahtjeva ekstremne fizičke napore. Naime, ekstremne fizičke napore moramo odgoditi za 6 do 8 tjedana jer koža će zarasti perfektno u najviše 2 tjedna, međutim dublje strukture za koje je potrebno da zarastu stvore pravu novu tenzijsku snagu na mjestu popravka hernije cijele puno sporije, tako da nekakvo ekstremno vježbanje, dizanje teških tereta i općenito težak fizički napor odgađamo za otprilike 2 mjeseca od operacije. Evo, ovim prilikom bi stvarno željeli pozvati sve bolesnike kojima je jasno da boluju od hernije, odnosno kile, ali i one koje muči nedoumica da slobodno dođu na pregled u Svetu Katarinu, zato jer mislim da je puno važnije zapravo odagnati tu nekakvu sumnju, potencijalno i nekakvu drugu dijagnozu koja može uzrokovati ispupčenje, a nije hernija, vrlo jednostavnim dolaskom na pregled našeg treniranog osoblja.